Htjeli smo i na ovaj moment, na ovaj način da iskažemo poštovanje i da izrazimo izraze saučešća porodicama i prijateljima stradale djece u Beogradu i da vidimo i da shvatimo kako pred ovakvim izazovima, kako smo svi jednaki, ranjivi, kako je nemoguća sreća na ovim poslovima ako ona nije zajednička i da pošaljemo jednu poruku da je nama žao djece i da se osjećamo sa našim prijateljima u Beogradu. Ja ću ovom prilikom pozvati naše mlade da polože po jedan cvijet za stradale. Nakon toga ćemo jednom minutom čutnje održati počast i nastaviti koncert. Gospodin, ako možete. Sad vas pozivam na minutom čutnje, odamo počast. Neka im je slava.